Preko Bosne i Hercegovine se prelamaju puno veće geopolitičke silnice, stava je politolog Daniel Vidović. Ističe kako je očigledno da je još uvijek aktualna priča o ruskom utjecaju preko Republike Srpske, što bi moglo dovesti do ciparskog scenarija u našoj zemlji. Upravo kad smo pomislili da se politička situacija u Bosni i Hercegovini smiruje, kad smo pomislili da smo našli nekakav racionalan način da političke tenzije ostavimo po strani i da krenemo naprijed prema europskim integracijama, dogodila se ova kriza koja prijeti doista da eskalira u nešto puno veće ili ne daj Bože puno gore nego što smo do sad imali priliku vidjeti, i vrlo je teško uopće racionalno u ovom momentu sagledati tu situaciju, a pogotovo predvidjeti kako će se ona dalje razvijati. Iza kulisa nove krize krije se određena politička tržnica, poručuje novinar Zoran Krešić. U pozadini postoje, uz ove na neki način scenu koju vidimo, koja je javno plasirana prema javnosti, zapravo postoji dosta pozadinskih pitanja koji se pokušavaju na taj način riješiti. Kriza će se, bojim se, još više produbiti. I to je ono što zapravo jedino što je sa sigurnošću sada možemo reći, osim naravno u slučaju da se ne dogodi kakva izvanredna intervencija tipa da netko pokuša uhititi ili maknuti gospodina Dodika sa političke scene, što također ne bih isključio u ovim okolnostima s obzirom na sve one poteze, odnosno prije svega nervozu, ja bih rekao, koja postoji u jednome dijelu i međunarodne zajednice zbog svega onoga što se događa unutar BiH, jer se zapravo očekivalo puno više od trenutačne vladajuće garniture na razne države. Jedina pozitivna poruka sa sastanka u Konjicu je da će koalicijski partneri nastaviti razgovarati. Ne postoji nikakva druga mogućnost osim da se razgovara i pregovara o svim teškim pitanjima, svim teškim prijeporima, dakle bilo da je u pitanju Ustavni sud, njegove odluke, način donošenja odluke, popunjavanje toga Ustavnog suda, ali na kraju krajeva vidite što se događa i u Federaciji BiH, dakle sa stalnim na neki način pokušajima trojke da kopira ono što je radila SDA, prije svega rekao bih da se to događa unutar dijela struktura SDP-a i Naroda i pravde, koji na neki način žele ucjenjivati Hrvate sa pozicijem suca Ustavnome sudu Bosne i Hercegovine, što praktično ima istu rezultantu kao i onoga što radi gospodin Dodik u Republici Srpskoj. Za vrijeme ljetnih mjeseci inače imamo političko zatišje. Ove godine nas očigledno očekuje vrelo političko ljeto, a ukoliko se uskoro ovaj problem ne prevaziđe, na jesen će naša zemlja umjesto napretka ponovno upasti u stagnaciju.